dobrodošli u još jedne tribine. Sljedećih 45 minuta bavimo se sportskim temama, bavimo se nogometom i krećemo naravno sa Rijekom. A u studiju ćemo odmah i pozdraviti trojicu bivših igrača Rijeke. Ovo je vjerojatno raritet što smo ih uspjeli skupiti na jednome mjestu. Kad će se opet ponoviti, ne znam, ali ih je lijepo vidjeti u studiju. Redom ćemo pozdraviti Ivana Vargića. Ivane, poštovanje i dobrodošao. Dobar dan. Siniša Linić, poštovanje i dobrodošao tebi. I Ana Šarbini, pozdrav tebi, Ana. Ajmo odmah riješiti jednu, malo sam uspio nekako tražiti, ali nisam našao. Kad si zadnji put bio javno na televiziji uživo? Se sjećaš? Ne sjećaš, ne? Sjećam, ali si ovaj, danas je ovdje s nama i evo, dečki, dobrodošli još jednom u studiju. Ivana, kako je? Pa evo, nije loše. Nije loše, a? Nije loše, nije loše. Što se radi u posljednje vrijeme? Pa dobro, ovaj, malo održavanje forme, jer sam trenutno bez kluba. Pa evo, malo sa Opatijom i malo individualno radim, tako da ako se ukaže neka prilika za neki klub, ovaj, da budem spreman. Uh-huh. Ima li kakvih naznaka, ko što si rekao, trenutno si sa Opatijom, nisi registriran za Opatiju, nemaš pravo nastupa za Opatiju, ali tamo si sa njima, treniraš, u biti održavaš se u formi? Pa tako je malo da imam te momčadske treninge, a evo imao sam kroz neku svoju povijest transfera, sve mi se događalo preko noći, tako da evo, uvijek je nešto moguće. A znam da kod vas se može čekati po godinu dana, ali onda kad dođe jedan pravi klub, onda je to tako. Pa tako je. Ovaj, tvoja kratka crtica, biografija. Pa u zadnje vrijeme znamo da si ovaj postao direktor, to je ovaj... Da, to je neka nova funkcija, direktor, neko veliko zvanje, ali dobro, mislim, evo, u Grobničanu sam opet vratio se kao opet pod navodnicima taj sportski direktor, više nisam igrač, znači moje vrijeme je završilo. Ali evo, pokušavamo napraviti od Grobničana veliki klub da bude ovaj drugi, treći u našoj regiji. Da probamo dopeljati u mlade igrače, da se afirmiraju sa našim starim normalno i da to bude jedan klub koji na ponos svih nas, evo, uh-huh, na Grobniku. Kad ćete opet dovesti Janasa na Grobnik? Pa evo, mislim, prvo, gore je on, ali... Da, gore je. Prvo mora malo ovaj, zaslužiti u Omišlju i onda ide ligu više. Ali kako je krenulo, Ana, si tako zaslužio si to, ovaj, bar poziv, bar predpoziv za ovaj Grobničan gore. Trenutno se ti brat u Omišlju, tako igrate dole nogomet i krenulo vas je ono što je najbitnije, tandem koji je nekoć rušio prvoligaške klubove, sada ste u Omišlju dole i dobro vam ide. Koliko golova ste zajedno zabili u posljednje vrijeme, si brojio? A ne znam, jedno 6-7 sad. Pa je, evo, brat je već tamo 2 godine i na kraju meni žao, ono, ja praktički nisam igrao 5-6 godina i sad kad sam počeo na nagovor predsjednika Nikole Turčića i brata, sam krenuo, isto sam ono razmišljao, tju neću i onda sad kad sam spojio ono i par treninga i par utakmica, sad mi je žao što nisam prije. Što je? Da. Kako su tekli ti razgovori za povratak nogometu? Znamo da si jedno vrijeme si sam rekao dosad je nogometu, dosad je svega, malo si se odmaknuo od tih zelenih travnjaka, nisi prestao trenirati, bavio si se trčanjem, malo si po planinama trčao, je, tako, ali evo. Znači, nogomet nisam igrao od kad, 2015. zadnji puta, ali ono, trenirao sam stalno. I ono, kad napraviš pauzu nakon 2-3 godine, već više ti se ni ne da. I brat, činjen brat išao prvi put tamo, me zvao, ali nisam ono. Mm-hmm. Ni razmišljao ni ništa i onda na ovaj Nikola Turčić, predsjednik, znamo ga cijeli život, isto mi jedno nazvao i ajde, probat ću i sad mi na kraju žao što nisam. I prije, da, ipak vidiš ono kad si tu da bi cijeli život da je nogomet dio tebe. Da ti ipak nogomet ukrvio tako koliko god, ovaj si pokušao u jednom trenutku pobjeći od toga. Kako je zaigrati na tim niželigačkim travnjacima? Naravno, prošao si brojne klubove u svojoj karijeri, bio si uspješan u većini njih, u nekima malo manje, ali evo sad igraš jedan nogomet nižeg ranga. Pa, rekao si da nema prevelike razlike kad igraš nogomet. Da, mislim, kad si na terenu i kad počne ono, utakmica, ne vidiš ono. Osjećaš se da si tu, ne vidiš ono, ali ovako, kad si cijeli život profesionalac, ono, malo je amaterski i sve, ali ja volim trenirati, treniram i kad nisam tamo, i tako da mi je to okej. Okay. Na terenu dan koliko mogu i to je to. Uh-huh. Malo s jednim okom u prvoj ligi ili ne, jel pratiš događanja? Pa ne baš ono, jako, ali tu i tamo pogledam koji sažetak ovako. Vjerujem da si pogledao i sažetak Rijeke, ovaj je posljednji 6-3 Aldo Drozina. Jesam, da, i to je i tjedan prije u Gorici. Ono. Je da Rijeka daje puno golova, puno ih i prima, ali ovako ovaj Tomić mi se neko baš sviđa mi se, da. Viš da bi mogao dobiti poziv njega na zna. Ne, da, ovaj, Line, kako se tebi čini ova današnja Rijeka? Pa super, ja opet stalno naglašavam da Rijeka ima dobre igrače, da ima
top igrača u sredini, da je dobila sa krilnim pozicijama puno. Čim ti imaš brze igrače, to je automatski cijela ekipa je puno bolja. Imamo tog Drmića, Vukčevića. Znači, stvarno ekipa evo, za prvo mjesto. Što je? Pa ja tako mislim. Evo. Varga, tebi ću malo nakon sažetka, kad pogledamo, malo ćemo pretresti ove silne golove koje je Rijeka dobio u posljednje vrijeme, malo osvrt sa vratarima, pa ćemo i pogledati sažetak. Rijeka odigrala naravno utakmicu u Puli, pobjedila je 6-3. Sažetak. Istra i Rijeka igrali su treću utakmicu 11. kola Hrvatske Telekom prve lige. Puležani su prošli tjedan minimalnom pobjedom nad hrvatskim dragovoljcem prekinuli niz od tri prvenstvene utakmice bez pobjede u kojem su obilježili dva poraza i jedan remi. Riječani su ovaj dvoboj startali s osvojenih 13 bodova u posljednjih pet ligaških susreta odigravši 2-2 s dragovoljcem u pretprošloj da bi u nevjerojatnom ogledu s Goricom u posljednjim sekundama došli do 4-3 pobjede. Trener Gonzalo Garcia nije htio mijenjati pobjedničku momčad, pa je tako napravio samo jednu promjenu što se tiče ogleda s dragovoljcem. U zapisniku nije bilo Serderova zbog ozljede, a umjesto njega u prvih 11 je startao Mauritanac Abdalai Mahmud. S druge strane, Goran Tomić napravio je tri izmjene u početnoj postavi. Tomečaka Javasa nije bilo u zapisniku zbog ozljeda, dok je Gnezda Čerin utakmicu započeo s klupe. Povratnici u prvih 11 bili su Drmić, Pavičić i Vukčević. U drugoj minuti već je krenula Istra koja je imala krasnu kombinaciju na desnome boku. Na kraju je Mlinar ubacio na drugu, a Bandeje čini se tražio nekoga u 5 metara, međutim nije pronašao nikoga. Samo minutu kasnije, evo i prvog pokušaja Rijeke. Pavičić je dobio loptu od Ampema, dugo se namještao na udarac koji je u konačnici otišao pokraj vrata. Istra je bila konkretnija momčad u prvih 20 minuta utakmice, a to su naplatili u 18. Ubačaj domaćina odbio Smolčić, na odbijancu je bio Blagojević, koji povratnom loptom pronalazi Hujber, a njegov ubačaj u asistenciju pretvara Beljo, koji je u sredini pronašao silu te stigao do prvijenca u prvoj HNL. Nova prilika Istre u 22. minuti. Bande se našao na desnoj strani, odigrao povratnu koja je pronašla Mlinara, ali on puca preko grede. Do ove utakmice Rijeka postigla 6 golova nakon ubačaja u Hrvatski Telekom prvoj ligi, a 7. je stigao u 24. Murić je ubacio, Vučkić prenio na drugu, gdje je bio Anton Krešić koji isto dolazi do prvog pogotka u najvišem rangu hrvatskog nogometa. 1-1. U 28. minuti Istra imala slobodni udarac. Mlinar ga izveo, pucao je preko živoga zida, ali i preko greda. Josipa Drmića nije bilo u prošloj utakmici protiv Gorice, ali njegova minijatura u 32. minuti dovela je Rijeku u vodstvo. Povratna za Pavičića, koji opet krasnim udarcem sruba 16 metara dolazi do trećeg pogotka u trećoj utakmici u nizu. 1-2. Spomenuli smo već koliko je Rijeka ove sezone opasna iz ubačaja, a to su nam demonstrirali i u 37. Korner je izveo Murić, opet ubačaj na prvu, opet prenos na drugu, lopta prolazi kroz 5 metara, na drugoj je opet Pavić koji zabija drugi gol na utakmici, četvrti u zadnje tri. Nije bilo 100% jer je lopta prvotno prešla preko linije, ali kamera iza gola dala nam je bolji kut gledanja. Potpuni potop Istre dogodio se u 41. minuti kada je Vučkić dobio loptu, tražio rupu, prostor, priliku, a nakon dobre doze strpljenja njegov udarac ide u drugi kut gola nemoćnog Vučića te Rijeka povela 4-1. Posljednja prilika u prvom dijelu dogodila se u 45. minuti kada je Hujber odigrao povratnu loptu za Blagojevića, njegov ubačaj u promašaj pretvorio Mahmud. Trese se mreža i u 52. Vučkić je dodavanjem u prostor pronašao Murića. On je na povratnoj i pronašao Ampema, a Ampem prima loptu na 5 metara, okreće se pokraj Silve i posprema je u mrežu za velikih 5-1. U 59. minuti sa 25 metara pokušao je Pereira, ali je pucao pokraj vrata. Sat vremena igre je prošlo, a evo 7. pogotka na susretu. Bande je ukrao loptu Pavičiću, gurnuo ju za Hujbera, koji na prvoj vratnici pronalazi Mahmuda, koji dolazi do prvog pogotka u prvenstvu ove sezone. U 59. minuti
69. minuti, mala neopreznost u redovima Rijeke, povratna lopta Vukčevića za Zlomislića, Mahmud je stigao do bloka, ali lopta je na kraju otišla preko gola. U 76. minuti Selahi uputio udarac 30 metara, Lučić je to obranio i to je ujedno bila prva obrana Lučića na ovoj utakmici. U 77. minuti Mišković se našao u prilici za udarac. Odlučio se ipak na nesebičnost i na ubacivanje prema Lisici, koji glavom loptu posprema u drugi kut za 5-3, te i njegov prvi pogodak u prvoj HNL. U 80. Rijeka izvela korner, opet ubačaj na prvu. Na kraju je bivši igrač Istre, Vuk, dolazi do udarca, ali gađa pokraj vrata. Točka na i ovoga susreta stavljena je u 85. Obregon je dobio loptu u prostor, na povratku pronašao Bušnju koji puca, a Lučić čini se nije vidio let lopte koja je završila u mreži 9. puta na ovoj utakmici, što je ujedno i rekord ove sezone kojeg je do sada držala utakmica Šibenik Hrvatski Dragovoljac na kojoj je palo 8 golova. Ovo je tek 3. puta u prvoj HNL da je utakmica završila 6-3. Prva takva pobjeda bila je kada je Šibenik dobio Zadar 2003. dok je Dinamo dobio Zagreb u sezoni 2007-2008. Slijedi reprezentativna stanka nakon koje će Istra igrati protiv Gorice, od koje su ranije u prvenstvu izgubili 2-1, dok će Rijeka na Rujevici dočekati Dinamo, s kojim su u 3. kolu odigrali 3-3. Evo, golijada prava je bila. Ali ajmo, rekli smo malo golmane prokomentirati, ne možemo i krivi za ništa ove situacije kako je bila, ali Rijeka prima puno golova. Pa da, to je činjenica. Sreća je ta što osvajaju po 3 boda. Evo, jedino su protiv Dragovoljca kiksali, to odigrali su 2-2, ali ove sve utakmice koje su primili puno golova, zabili su gol više i pobijedili su. I to je u ovom trenutku možda i najbitnije, jer najbitnija je ekipa i da osvaja bodove. Po tablici vidimo da je Rijeka prva i ajmo reći da je to najbitnije. Sigurno da će doći period kad će se pobjeđivati možda 1-0, tako sigurno, tako da nećemo se žaliti. Tri boda su tri boda. Ali ono što možda evo i nas kao i navijača, vjerujem i one koji prate malo bolje nogomet, promjene na golu. Dakle, evo sad smo malo prije komentirali utakmica primjerice protiv Šibenika gdje je Labrović odigrao Zlomislić, gdje je odigrao utakmicu života možda u tom trenutku, spasio praktički Rijeci donio pobjedu, sljedeću utakmicu on ne brani, već tu dođe do određenih izmjena, branio je Prskalo, branio je Labrović isto sjajno i tu dosta ima izmjena tih. Kako to mora na psihu jednog golmana djelovati kad znaš da si odigrao tako dobru utakmicu i sljedeću već ne braniš? Pa dobro, tu je najbitnije njihov odnos i dogovor sa trenerom. To je nešto što mi ne znamo. U kakvom su oni dogovoru, koje utakmice brani i kada će braniti. Ja sam siguran da oni imaju dovoljno vremena da se pripreme za svaku utakmicu, da im trener kaže ko će braniti. Evo, primaju puno, ali kad pogledamo malo utakmice, ne možemo ih baš nešto kriviti da su, baš ti si kriv. Stvarno brane ono što moraju braniti. Još malo da obrana pomogne, veza, napad i bit će to dobro. Evo, vidjeli smo malo prije sastav, ja bih molio i našu reći da nam ga vrate malo pa da prokomentiramo Siniša i sastav, naravno Rijeke. Ono što veseli to je povratak ovih naših veznjaka, pogotovo Pavičića koji u posljednje vrijeme igra jako dobro, zabija golove. Možemo reći da je trenutno jedan od sigurno i najboljih igrača Rijeke. Pa ja, evo, ja njega uvijek spominjem, znači, jer kako ja igram u vezi pa uvijek voli takve igrače, znači on. I bio je, kako se zove, isto jedan, išao je u Nizozemsku, kako se zove igrač, pomozite mi malo. Halilović. Znači, dva igrača koja su eksplozivna, koja mogu iznijest loptu iz svoje polovice na drugu i to su izrazito cijenjeni igrači. Naš Liber isto, ja sam ga trenirao čak i u Orijentu, isto je tako dobar. I njemu kad se opruži prilika, ja vam to garantiram da će biti odličan igrač. On je naš igrač iz Rijeke po nikoj našoj školi i kad dobije šansu on će iskoristiti. I tako da stvarno, evo što se tiče, opet gledamo tih veznih igrača. Murić tu. Murić, isto. Tako je, znači Nezda Čerin isto. Znači to su sve mlađi igrači, znači, koji su puni potencijala. Naprimjer Pavičića trebamo još ovako 2-3 utakmice, on će se prodati sigurno. Tako da Rijeka može na njemu zaraditi.
i to je veliki plus za Rijeku. I to ono što Rijeka čini cijelo vrijeme. Anas, kako ti doživljavaš ovu, ajmo naravno o vezi pričati, jer hvala Bogu cijeli život si u tom dijelu Dilovo iz drugog plana bio opasan po protivnički gol. Rijeka ima tog napadačkog potencijala definitivno, što vidimo i po učinku na ljestvici, zajedno sa Dinamom su zabili najviše, dakle 25 golova. Pa je, da, meni se evo isto taj Pavičić. Još prije onog, prije godine dvije još kad je došao, pa igro nije igro ono. Odmah se vidi da je igrač, da ima potez i to se i Murić, i mali Murić mi se isto sviđa, mislim. To su slični, ajmo rekao što sam ja bio i... Ali stvarno, evo, ja isto mislim da je Rijeka tu prva iza Dinama. Iako se tu spominje i Hajduk i Osijek, ali do sada mislim da je Rijeka pokazala najviše i što se tiče i Hajduka i Osijek. Je li vas iznenadila malo Rijeka, i odnosno ne iznenadila, to prvo mjesto? Evo, nakon 10 odigranih kola Rijeka je na prvom mjestu, da je to neko rekao na početku prvenstva da će Rijeka biti 10 u ovom, evo sad mini pauza za reprezentativna, iznenađenje u svakom slučaju ili? Pa je, mislim, veliko iznenađenje, jer kako znamo, ono, na početku sezone sportski direktor Mance je otišao ča, došao je neki novi, mi ga nismo ni poznali ko je, šta je, koga će dopeljat, igrača nije bilo, prodali su se neki igrači. I na kraju je ekipa napravila, Rijeka napravila ekipu stvarno vrijednu prvog mjesta. Uh-huh. Evo, tako ću reći. Znači, od prvog, od golmana, evo što smo malo komentirali, golman jedan odličan, golman drugi odličan, golman treći odličan. Znači, tu su slatke brige trenera, a jedan može braniti. Ne. Tako da, kompletno gledano, evo sad imamo malo problema sa obranom, sa žutim kartonima, sa ozljedama, ali kompletno gledano, znači Rijeka stvarno ima ekipu i ona, ja sam siguran da se može boriti do zadnjeg kola za to prvo mjesto. Već si spomenuo si obranu, a Rijeka će imati veliki hendikep protiv Dinama, neće biti tamo Kreša koji igra također sjajno, možemo reći da je stup obrane, sve što dolazi, visoke lopte, sve čisti, pa dobije žuti karton upravo dole u ovoj zadnjoj utakmici, pa bi ja molio također da pustimo tu situaciju gdje Krešić dobiva žuti karton, vjerujem da nikome nije jasno zašto i zbog čega, ali dobio ga je, bit će mu treći, evo, gledamo tu, dolazi do određenog kontakta, šta se dogodilo, vjerujem da ne zna niko od nas, ali evo, on dobio definitivno žuti karton, sudačka odluka je takva kakva je. Ste vidjeli to, komentar? Pa evo, sad vidimo, ja mislim da na kraju, da bi trebao dobiti igrač od Istre žuti karton, jer gurao sa dvije ruke bijelog igrača, tako da ono, možda sudac nije ni vidio u tom trenutku, vidio da je lopta otišla prema naprijed i automatski je dao karton. Nije bila namjera, tako da ono... Ali šta se dogodi, igrali s tobom, možda neka smetnja, možda je bio neki povik ili nešto prema sucu upućen, ali... Ma ne vjerujem, ovo je bilo za ispucavanje lopte, čini ovaj zeleni igrač, čini ga gurno, ovaj slučajno stao na loptu i izbio, ali sudac vjerojatno nije vidio, tako da ono... Ali Anas, izostanak takvog jednog stožernog igrača obrane može biti veliki hendikep, definitivno. U utakmici, pogotovo protiv Dinama, gdje će se odlučivati u tom prvom mjestu, barem za neko vrijeme. Pa je, normalno. Igra se derbi doma za prvo mjesto, sigurno da je veliki hendikep. Sad, ono, ne pozna baš obranu ono, Rijeke i to sve, ali vjerujem da... Da bi mogao probiti, ili tako? Dečki, ste pratili u posljednje vrijeme ovaj slučaj Bebek i ova snimka što je isturila u javnost. Pretpostavljam da jeste? Pa nešto jesmo, da. Nešto jeste. Evo, danas je i Bebek održao i preskonferenciju. Pa pogledajmo sažetak i najbitnije detalje od jednog polusatne gotovo preskonferencije. Najiskusniji hrvatski sudac ispričao se Hajduku, splitskom novinaru Blažu Duplančiću, sudačkoj organizaciji te Hrvatskom nogometnom savezu, objasnivši okolnosti koje su dovele do izjave koje je uzburkala nogometnu javnost. Ta glasovna poruka, ona nije bila definitivno namijenjena javnom vrijeđanju, sigurno. Nastala je u jednom emotivnom stanju nakon utakmice gdje je meni cijeli stadion, ili dio stadiona, ne mogu reći cijeli stadion, ali dio stadiona onako u jednom dosta jakom intenzitetu, što ste i vi svi notirali, skandirala ubi Bebeka. Ponašanje najboljeg Hajdukovog igrača Marka Livaja nakon utakmice s Lokomotivom sve govori, naglasio je Bebek. U trenutku kad izlazi s terena, u ne znam kojoj minuti, pruži mi ruku, nakon utakmice to isto napravi, bez nekih tenzija, iskreno, i znate šta, igrač koji misli da ga sudac ne poštuje, definitivno takav star ne radi. Cilj snimke je prikazati me kao negativca, što ja nikako nisam, poručio je Bebek. Ja svoj posao suca od prvog dana obavljam po najboljem znanju i po savjesti i drago mi je da su to prepoznali treneri i igrači i hvala im na tome. Nogometno suđenje je definitivno moj život i moja ljubav i
ne mogu dozvoliti i neću dozvoliti da mi to neko oduzme zbog jedne neprimjerene privatne glasovne poruke. Nogometni Split posebno je pogodio izraz mjaukanje, kojeg je Bebek koristio u spornoj snimci. Glagol mjaukati je, ja sam oslikao kao nešto što je oznaka za prigovaranje, za traženje nekakvog razloga poraza ili nečega u odluci suca. Bez obzira da li ta odluka bila ispravna ili bila pogrešna. To je stvarno jedan kolokvijalni, benigni izraz koji mislim da nije ni u jednom segmentu uvredljiv. Zbog neovlaštenog puštanja snimke u javnost, Bebek je protiv nepoznatog počinitelja podnio kaznenu prijavu. Ja ne mogu reći da li je to napravila ta osoba ili ta osoba možda u nekakvom benignom objašnjenju poslana nekome koje je dalje distribuirao. Evo, to je stvar za ovu kaznenu prijavu i za onoga ko će se s tim baviti. Disciplinski postupak protiv mene vodi Komisija Hrvatskog nogometnog saveza u koju imam puno povjerenje. Završio je Bebek, ne želeći komentirati ishod postupka koji je u tijeku. Teško je bilo što naravno komentirati, ali evo ovako, vidjeli smo, naravno svi ste se susreli sa Bebekom u dijelu svoje karijere, izuzev tebe Ivane možda, je li tako? Kad sam igrao u Osijeku. U Osijeku, tako, onda je bio, ali evo, vi dok ste igrali u Hajduku, obojica, vam je sudio, pretpostavljam, tako? Je, meni vaše sudi. Iskustva sa njim, dobro, Riječanin je evo tu da je, pa je to malo vjerojatno i drugačija atmosfera. Pa ne znam šta reći, mislim, mi uvijek kad igraš, uvijek misliš da je sudac protiv tebe, a onda kasnije kad pogledaš malo i televiziju kad se ohladiš. To uvijek se kaže, treba proći jedan dan da se malo ohladiš pa da vidiš da li si ispravno postupio ili nisi. Tako da stvarno ja nemam baš ništa protiv njega. Ja mislim da je čak naš najbolji sudac, što pokazuju sve utakmice koje je sudio i derbije i sve. Tako da ovo su ono, besmisleno ako ga se kazni s nečim drastičnim. Ne znam. Aras, tvoje iskustvo sa... Pa sudio me da par puta Hajduk Dinamo derbi i znam ga ovako iz Rijeke tu. Koliko si dobio žuti kod njega? nisam puno. Ali isto mi ga žao, mislim ono, i šta on dok sudi tamo trpi, pogotovo u Splitu i sigurno da ono, posle utakmice bio tepa, ali možda poslao nekom glasovnu poruku da si izjada na kraju ispadne to tako. Da. Da ti u jednom trenutku cijela tako karijera može dobiti i suspendirati ga i zapravo završava na tako jedan neslavan način jedna, evo, čuli smo, velika sudačka karijera. Pa dobro, jedno je sigurno, suce niko ne voli. To je jedino kad pobjediš, ajde, na kraju sve je to super, ali čim izgubiš, odmah ima glavni krivac, a to je sudac, mogu je suditi ovo, mogu je suditi ono. Taj teret neki koji si kao javna osoba, da sve što ti kažeš dobiva na puno većoj težini, tako da s tim se moramo naučiti živjeti i nositi. Ja mislim da on to zna i može. Sigurno da je jedan od naših najboljih sudaca jer sudi i UEFA na natjecanja, tako da nije baš jednostavno doći do tog nivoa. Ja se nadam da će se ovaj slučaj završiti pozitivno za sve strane. Uh-huh. Ono što je sam rekao da mu već neko vrijeme nije ugodno doći dole u Split, da se ne osjeća ugodno. Znamo dijelom zašto i zbog čega, međutim vi ste obojice igrali dole. Atmosfera je uvijek užarena, tako oni drugačiji nastupaju, vjerujem, i kad ste igrali i sa Rijekom i sa Hajdukom protiv Rijeke, uvijek je tu bilo nekih, jel tako, onako povišenih tenzija, ako ništa drugo. Anas? Pa je, uvijek, da. A ja mislim da njemu još gore, pogotovo jer on kad sudi ono, Hajduku, pa ono, znamo kako su svi oni dolje gledaju sve sitnice, možda je najmjerno falio, možda ovako, i stvarno mu nije lahko i volio bi da ono, dobije neku najmanju moguću kaznu. Da, jer stvarno ni to zaslužili, ali nije ni njemu lahko. Pogotovo sad što smo vikali tamo u Splitu sve to i još je bio napadnut prije nekoliko godina, što nije bio... Da, bilo je da, fizičkog obračuna, mislim, pred 2-3 godine. Mene nije bilo lako tići u Hajduk, pretpostavljam. Tako, 2007. od 2009. si igrao, ili tako? Pa da, stvarno mi nije bilo lako, jer ja sam se dobro sjećao. I ti si također imao određenih pritisaka i uvreda na tvoj račun. Znamo, sjećamo se. Da, to je normalno. Znači, kad igraš, onda te pljuvaju. Sad ja ne igram, pa sad ja pljuvam druge. I vičem i tako, to je sasvim normalno. Ali nisam imao podršku od kluba, od predsjednika točnije. Tako da, kad je došao naš trener u Rijeku, Zlatko Dalić, zvao me, ponudio mi mjesto i kapetana i sve, ja sam to prihvatio, ali došlo je do odbijenice od predsjednika Ježića i na kraju sam nastavio karijeru u Splitu. Uh-huh.
I danas da se možeš drugačije, bi postupio drugačije ili isto? Pa normalno da bi postupio, mislim, sad kad smo isto malo drugačije? Stariji, drugačije, kad smo malo pametniji i stariji, onda drugačije gledaš, ali meni je bilo 3 godine u Splitu jako lijepo i ono, stvarno nema za čim žalit i to je to. Uh-huh. Anas, ti si zajedno u paketu sa bratom došao dole, to je bila bomba transfer. Znamo kako je situacija bila tad sa Rijekom, praktički su ti milijuni s juga dole spasili Rijeku od situacije u kojoj je bila. Danas s jednim odmakom, kako gledaš na cijelu tu priču? Pa sjećam se, da, ono, kada je bilo jučer. Najprije sam trebao ići u Dinamo, jer smo sve bili dogovorili s Dinamo i nešto nije bilo kako smo se dogovorili na papiru. Evo, i drugi dan zove tata da bili su Andabak, Šuljak i došli da idemo ja i brat dolje u paketu. I kako ono, Rijeka tad nije imala para, isto su nam iz uprave govorili da će ih ti novci spasiti to sve. I ono, kad je došla ponuda sa mnom da idem s bratom u paketu, prihvatio i to je to. Danas bi isto činio? Pa vjerovatno, da je takva situacija, vjerovatno bi, jer tad Rijeka nije imala novaca i nije bila u situaciji kakva je sad. Mm-hmm. Znači, praktično, tako gledano, mi smo kao tu Rijeku spasili s tim što smo se prodali. Negdje smo se morali prodati. A do tad nije bilo nijedne ponude osim Hajduka. Dobro, dalje znamo što se događalo i kako je bilo. Ajmo se mi vratiti ovim aktualnostima. Slijedi derbi sa Dinamom, odnosno prvo je sad ova reprezentativna pauza za prvoligačke igrače, onda Dinamo. Koliko Rijeka može protiv ovog Dinama? Da li će ta utakmica išta pokazati? Ne, naravno. Prva utakmica završila 3-3. Isto puno golova, lijepa utakmica, sjajni euro pogoci Abasa prije svega. Ivane? Pa dobro, sigurno da Dinamo je naša najkvalitetnija ekipa i to pokazuje kroz cijeli niz godina i sa osvajanjem prvenstava, igranja u Europi, Ligi prvaka i ostalim natjecanjima. Dok evo, unazad, ne znam, 5-6 godina, odkad je predsjednik Mišković, Rijeka je tu, ajmo reći, glavni konkurent Dinamu za osvajanje prvog mjesta. U zadnje vrijeme je Osijek sa Bijelicom, ali sigurno da će imati jedan pravi derbi. Mislim da neka pobjeda, neriješeno sve, sigurno da može biti vjetar u leđa, ali da neće... Nije presudno. Da, neće presuditi, jer ima još 20 utakmica i sigurno smo tek na trećini prvenstva. Ali da će biti jedan dodatni poticaj i motiv, sigurno da. Uh-huh. Dinamo se digao, odigrao sjajnu utakmicu u Europi, paralelno igra i prvenstvo. Dobro, sad ima jednu i pauzu, naravno koji ostali, ali koliko Rijeka može u ovoj utakmici, odnosno što će presuditi? Pa dobro, Dinamo imaju problema sa ozlijeđenim igračima. Sad se pomalo vraćaju ti ozlijeđeni igrači i sad su oni kompletna ekipa i taj poticaj u Europi što su pobijedili Genka, to je stvarno vjetar u leđa. Znači sad igraju prvenstvo, igraju samo tako. Evo, druga ekipa je tako reći igrala jučer i zabila 8 komada. Ne? Ali opet 2 tjedna je stanke, Rijeka ima velik hendikep, znači sa obranom, ali opet to neće biti presudno. Presudna je ta volja. Presudni su ljudi, u stvari navijači na Rujevici, koji će biti dobar vjetar u leđa i tako da se možemo nadati jednom pozitivnom rezultatu. Uh-huh. Anas, koliko taj dan kad se probudiš na dan derbija, da li osjećaš da je to tvoj dan ili onako te nešto ponese u toku tog dana kad dođeš na teren, prvi udarac možda s loptom, šta to? Što presudi tebi kao igraču? Pa dobro je, mislim, taj derbi, cijeli tjedan se pripremaš za to i ono, sad si posvećen samo njemu. A baš me neki dan jedan prijatelj pitao, ono, ja dok utakmica ne počne, ne znaš kako se osjećaš. Ono, ne, sigurno, to. Da. Dok prvi dodir ne takneš na utakmicu, ne znaš i to sve. Ali sigurno, puna Rujevica, derbi s Dinamom, prvi, ono, Rijeka prva, sigurno da ih Rijeka može okinuti. Šta? Pa mislim, je Dinamo kvalitetniji to, ali... Ali Rijeka ih može okinuti. To mi se uvijek sviđalo kod tebe, što si bio direktan i što je. Pa ajmo, u biti ja ću sad malo preskočiti, nadam se da mi Režija neće zamjeriti. Nedavno je bilo i obljetnica jednog sjajnog gola koji ste, znaš kojeg, ili tako naravno, gola, četvrti gol za pobjedu Rijeke protiv Hajduka na Kantridi. Dakle, ajmo pogledati zapravo taj gol, kako je to izgledalo u toj kombinaciji, naravno, završno sa Đalovićevim skokom i pogotkom. Pa pogledajmo, pa ćemo se vratiti nazad u studiju. Mi imamo još 40 sekundi do kraja, prije posljednjeg oglašavanja Šimčića. Šerbini, Ivanov.
Šarbini, Ivanov kao na treningu od noge do noge i onda Đalović u sredini, Đalović za točku na i, 4-0. Pa je li to moguće da ovako se Rijeka poigrava s Hajdukom i da s takvom lakoćom dođu do vrata, a da nitko ozbiljno nije napao, niti Šarbinija, niti Ivanova, a da ne kažem, nije pripazio na Đalovića. Sedmi pogodak Radomira Đalovića i evo Zlatka Dalića koji prima čestitke sa svih strana dolje na klupi. Rijeka, Hajdula, pogledajte to još jedan put. Dva međusobna dodavanja, Šarbini, Đanov, Ivanov i onda sam kao duh tamo u sredini Đalović za skok, naklon i 4-0. Veliku, veliku riječku pobjedu. Tužan je pogled Vjekoslava Tomića. Tomu jedino i ostaje jer ovdje je još on, se može slobodno reći, svojim intervencijama u drugom dijelu nekoliko puta spasio Hajduk i od težeg poraza, a u međuvremenu Riječani slave. Kantrida je u zanosu. Hajduk je doživio težak, težak poraz. Najteži ove sezone i nastavlja taj svoj hod po mukama kada su gostovanja u pitanju. Od Riječana se s druge strane osjeća ta silna energija Zlatka Dalića koji jednostavno nosi ovu momčad, koji joj vjeruje, koji je vratio nogomet i napadački nogomet, što je posebno važno na Kantridu i s razlogom ima pravo na ovaj veliki trenutak slavlja i triumfa nad svojim nekadašnjim klubom u igračkim danima. Evo tako to je izgledalo, sjeća se naravno kako ovaj, i da dan danas kad pogledaš se onako malo prođu neke emocije, trnci. Ja? Trnci, da. Ovo prvi derbi s Hajdukom sam meni smo igrali. I Lina bio na drugoj strani. A da, mi smo imali srijedu utakmicu u četvrtak u stvari u kupu UEFA protiv Sampdori, onda smo došli odmah u Rijeku i ono razočarani smo bili s oba dvije utakmice jako. I to je to, razbili su nas evo, na Kantridi. Uh-huh. Ta tvoja vanjska je ostala do dan danas ovaj... E, poznata. I Modrić je nedavno zabio jedan euro zgoditak jer tako s tom vanjskom. Treba to vježbati ili to jednostavno imaš u sebi? Ma, tamo imaš ili ja mislim, ne znam. Meni... imaš ili nemaš u sebi? Neko ima, neko nema, da. Tako. Anketirali smo danas i novinare malo što misle o ovoj Rijeci, koliko je dobro, koliko nije, koliko može daleko. Prima puno pogodaka, daje, međutim, tri boda uvijek donese za sada i to je dobro. Pa ajmo čuti šta kažu kolege novinari o godišnjoj Rijeci. Gotovo u posljednje vrijeme isplati se platiti ulaznicu, golovi padaju kao na traci. Da, možda za neutralne ove promatrače sigurno je to uzbudljivo. Za nas koji volimo Rijeku, ok, na kraju 90 minuta kad vidimo to bude dobro, ali bude to puno drame, pogotovo nas koji, ajmo reći, pratimo to iznutra. Stvarno jako zanimljiva utakmica, puno golova, ali rekao bi dosta tih nekonstantnih stvari u igri koje, mislim, se moraju popraviti ukoliko Rijeka želi zadržati to prvo mjesto. Medalja ima dvije strane. Prvi smo i nemamo tu šta puno priča. Znači, fantastična stvar, atraktivan nogomet. Ja sam ta generacija da bi volio da je malo kontroliraniji, ali definitivno sa ovim bodovnim učinkom i sa ovim ofenzivnim potencijalom možemo biti zadovoljni. Mislili smo u prošloj stanci da će se malo naravnati ta obrana. Ne, naravno, govorim samo obrani, govorim o obrambenom dijelu igre. Ali vjerujemo Tomiću da će riješiti tu priču. Ja volim takav nogomet, nogomet sa puno golova. Iako utakmice bez golova mogu biti fantastične, ali kad je Rijeka u pitanju, znači klub za kojeg sam emotivno vezan, onda mi se to jako sviđa. To što prima puno golova, dok pobjeđuje, sve u redu. Neću ništa govoriti protiv takvog nogometa. Više što jako velika fluktuacija igrača Rijeke svaki puta tijekom ljeta. Što se po tebe može i to hitno ispraviti? Mislim da ta neki balans, što su već i kolege spominjali, odnosno Rijeka još nekako ne može spojiti od prve do 90. minute kompletnu utakmicu i ono što je boljka da uvijek u zadnje vrijeme pogotovo primaju prvi pogodak. Ono što treba popraviti je balans u igri u smislu da je, rekao je Mačerolipi, da je cijela filozofija nogometa u tome da se braniš što više i napadaš što više igrača. Rijeka ima taj tip igrača i u veznoj liniji da nisu to neke mrtvine ko što ih ima Osijek, jer nemamo nijednog Demija baš pravoga. Tako da je malo više laka konjica, ali da možemo biti kvalitetniji u igri prema naprijed, možemo, je to ono što svi očekuju i lajci, a i sami stručnjaci. Ja bih to pustio
Tomiću. On sigurno jako dobro vidi gdje su mu plusevi, gdje su mu minusi. Ne želim nikoga ocrniti, ne želim sad reći, evo prije sam rekao možda i neopravdano da obrana prima puno golova, ali to je takav nogomet, ako igraš na podački nogomet, znači otvaraš priliku, širiš se po terenu, otvaraš, uvijek mora negdje neka rupa se pokazati, su to igrači Chelsea. Ko te najviše oduševio eto ove sezone uz rekao si Pavičića i... Pa rekao bi Pavić, stvarno mi je jednostavno igrač koji je onako, kad je došao tamo još iz Lokomotive, svi su očekivali puno od njega, onda je pao u drugi plan, bio na rubu odlaska, zatim dobio desetku na leđima i to kao da ga je probudilo. Definitivno mislim da je Josip Drmić tako kojeg treba istaknuti, tu onda je Pavičić, međutim Drmić mene fascinira jer se vidi po svakom potezu na terenu i van terena da je taj lider, da je pravi. Ono, a... Evo nas, vidjeli smo šta kažu kolega novinari, sad ćemo preći malo na ove, imate dečki svi ove društvene mreže, imate? Ne baš. Ali imaju srećom naši gledatelji. Ovako, Kristijan pita sljedeće pitanje za svu trojicu, a znate ga naravno. Da li bi Damir Krajlak trebao biti dio reprezentacije? Kaže, mislim, jer igra daleko najbolji, najefikasniji od svih veznjaka u reprezentaciji Hrvatske. Pozdrav iz Lovrana. Dakle, Damir Krajlak, znamo naravno vaš suigrač. Šta vi kažete? Pa evo, dečko, stvarno super igra. Da, ja ću reći, mislim, mi ne pratimo to malo toliko, ali uvijek čitamo. Znači, o njemu se piše, mislim, svaki treći, četvrti dan Krajlak zabio, Krajlak ovo, Krajlak ono. Znači, u ekipi igra je All-Star, ja mislim da je igra. Da, bio je poznat. Znači, samim time zaslužuje, ne znam zašto... Opće... Igrači koji su u Americi nisu u fokusu. Da, nisu u fokusu izbornika, jo, nije mi jasno. Bar bi morao dobiti taj predpoziv, jer stvarno, dečko, to je, M je naš tu i... ima statistiku. Četiri utakmice, četiri gola za jednog veznjaka, to je sjajan učinak. Pa da, vjerojatno da je tu negdje bliže, ili u Njemačkoj nešto, vjerojatno bi dobio. A sad zašto to tako, ako je tako daleko i to, ili podcjenjuju tu ligu, ili ne znam. Šta ti kažeš, Varga? Mislim, u svakom slučaju znamo njegov odnos prema radu, znamo kakav je dečko stvarno, ali možda daleko doći, daleko od popisa. Pa, ima... Jedino što smo u vezi najjači, ali sigurno po ovoj statistici, po svemu što slušamo, vidimo, sigurno da u najmanju ruku predpoziv. Predpoziv. Da. Pa da, bar za prijateljsku ili neče ovako. Čisto da se pokaže da je to tako, da osjeti taj dio. Evo još jedno pitanje, Mario Turina pita ko je po vama najbolji igrač Rijeke u posljednjih 15 godina? Evo, krenut ćemo tebi, Varga. Teško pitanje, sad ovako na brzak. Evo, pustit ćemo te da razmišljaš malo, da se sjetiš igrače Rijeke. Pa dobro, moj odgovor je vjerojatno i znate, ne, tako da on sjedi kraj mene. I nije to... Hvala. Šta, goma nas je odabrao. Da. Znači, nije to tako odgovor, nego po svemu, znači po karakteru, po svemu, znači on je naš i jedan jedini, ne. Tako da... U najmanju ruku moramo spomenuti i brata koji je u najbolji strelac u povijesti Rijeke. To niko ne gleda, uvijek svi gledaju nešto. Znači, Ahmed Šarbini je najbolji strelac u povijesti Rijeke. I bit će još. I tako da tu nema dileme. Rekao bi, Milan Radović bi se tu umiješao malo, rekao da on zbroju drugačiju tu statistiku, ali nema veze. Dobro, da. Anas, šta ti kažeš, koga bi ti stavio na prvo mjesto? Možda Kramu. Kramarić ipak koji je za Juru Rijeci. Pa ne znam, zadnjih 15 godina, znači kako, 2007, 2008, da. Dajmo, tako, da, ne. Ali ovako, kako možda Kramari? Če se brat naljuti, neće? Ne. Neće, a? Varga? Pa je bio prije. Pa dobro, evo, da, od domaćih, mislim, ko je najbolji, teško je to reći, ali sigurno, evo, domaćih igrača su tu Krajlah i braća Šarbini, a ovako od nekih koji je sa strane Kramari sa svojim pogocima, igrama, evo, njih troje. Znači, definitivno, troje, to je tako. Ovoga petka povratak na Kantridu, redni broj je 3. Kantrida je jedno posebno definitivno mjesto za sve ljubitelje i navijače, tako, Rijeke, oni koji vole nogomet. Jedan poseban stadion, danas, a? Tamo igrati, vjerujem, posebno draže. Je, pa je, baš drugčije nego na ostalima i ono. Meni je bilo tamo najveći gušt, tamo sam odigrao najbolje utakmice života i stvarno ostaje za pamćenje za uvijek. Za pamćenje. I na jednoj i na drugoj strani. I na one po stijene doći onako kada to se odbije glas navijača i svega. Stvarno, ne znam, jedan jedinstveni stadion, blizu je more, blizu je sve, znači ne znam.
Mi smo mislili da će se opet to vratiti u neku normalu, ali nažalost sve je stariji i stariji, tako da ide u zaborav. Evo. Da, evo, obećao je i predsjednik Mišković, doduše u neformalnom razgovoru prošli put kad je bio ovdje kod nas, da će svim silama truji da to napravi, da dođe do toga da se realizira ta kantrida jednoga dana. Varga igrati na kantridi i za golmane, naravno, i za igrače, i za napadače, svih, stvarno jedan doživljaj prije svega, ali pa i motivacija, pretpostavljam. Je, imao sam tu priliku i čast igrati i za Osijek protiv Rijeke i sa Rijekom u prvenstvu i Europi. Stvarno je predobar osjećaj. Nemam stvarno evo, riječ kojom bi to mogao opisati kakav je osjećaj, jer stvarno ga treba doživiti. I veliko mi je zadovoljstvo i čast što sam ga doživio. Uh-huh. A svi vi možete također doživjeti ponovno taj osjećaj, vidjeti Rijeku na našoj kantridi, to već ovoga petka povratak na kantridu. Na telefonskoj liniji imamo i Matea Dejaka, tajnika kluba navijača Armada Rijeka. Mateo, pozdrav, jel se čujemo? Dobar dan, čujemo se. Dobar dan i tebi. Ajmo malo odmah one generale, dakle, ovaj petak prije svega, kako ide prodaja karata? To je ono što nas najviše zanima, koliko će nas biti na kantridi ovoga petka? Pa do sada je prodano oko 3.500 ulaznica, ali očekujemo da će ta brojka biti oko 6.000 do 7. 6 do 7 tisuća. Gdje možemo kupiti karte, po kojoj cijeni, do kada? A karte vam se prodaju znači, na kućici na Korzu, portal mojekarte.hr, Dallas Records, New Sound na Matuljima i Foto Revi. Do petka bit će na dan utakmice ispod Atlantske dvorane na Kantridi. Uh-huh. Cijena karata je od 30, znači zapadna tribina do centralna od 100 kuna. Kako ide ove godine organizacija? Evo, dok pričamo na telefon, naši gledateljice i gledatelji imaju prilike gledati kadrove iz 2019. godine. Prošle godine je, nažalost, korona sve to stopirala. Opet se vraćamo, to ono najbitnije od svega. Da, nažalost, najbitnije je, imamo velike muke oko tih testova. Te brojke su isto dosta manje, ali eto, nadamo se da će na kraju to sve izaći na dobro. Uh-huh. Kako ste našli protivnika? Kako ide organizacija? Ove godine Olimpija stiže, tako? Olimpija dolazi, da. Bilo je tu puno velikih imena u igri, ali nažalost reprezentativna pauza je, pa svim reprezentativci vani. A ne žele dolaziti u polovičnim sastavima, jer eto, znamo je svi da je kroz povijest velike momčade su padali i u punim sastavima nakon primi. Uh-huh. Ono što je najbitnije je to da ćemo se opet svi zajedno okupiti. Pripremate li nešto posebno ove godine? Znamo da je onaj zadnji put bila sjajna koreografija koju uvijek što Armada priredi s onim natpisom. Evo sad ga gledamo, samo jedno mjesto na svijetu se zove Dom. Znamo to ime. Što spremate ove godine? A spremamo jako puno iznenađenja, ali eto, pozvali bi ljudi da dođu i vide, nek to ostane tajna za sad. Uh-huh. I kako je malo sa tim COVID testovima? Hoće li se moći testirati na licu mjesta još samo taj detalj? Testiranja neće biti na licu mjesta. Testiranja će znači, biti dan prije od 4 do 8. Znači u četvrtak u prostoru Rinfa na Korzu, te u pres centru na Kantridi, tako isto i u petak od 9 ujutro do 2 popodne. Mateo, još neka informacija možda koju smo propustili? Evo, voljeli bi najaviti. Eto, imate sad ekskluzivu. U 6.30 će na pomoćnom igralištu na Kantridi veterani Rijeke i veterani Olimpije odigrati utakmicu kao uvertiru u ovaj događaj. Mateo, hvala ti puno na ovim vrijednim informacijama. Vidimo se naravno svi u petak na Kantridi. Hvala puno. Može, hvala vama. Neko od vas igra za veterane Rijeke ili niste još u tome? Pa je, ja sam odigrao par i svaki ponedjeljak da ću doći, da dođe ponedjeljak, pa nikad ne dođem. Jer svi smo u nekim obavezama i onda je to nas malo sputava. Uh-huh. Ajmo još za kraj pretreste. Grobničan trenutno drži treće mjesto prvenstvene ljestvice. Koje su ambicije tebe kao sportskog direktora? Pa ambicije su nam stvarno velike, evo, to moram reći. Nisu bile do sad nikad, ali sad nam je stvarno ta jedinstvena treća liga. Znači to nam je ono, pa tako reći, pod must. Sve ćemo napraviti da to uspijemo, znači neće biti lako jer druge ekipe su stvarno dobre, tako da ono, mi smo poduzeli sve korake potrebne da uđemo u tu treću ligu, obnavljamo stadion, radimo slačionice od opreme, od svega, od djece, od trenera, od reflektora, tako da smo si dali malo truda i posla, ali sve u dobrobit našeg Grobničana. Uh-huh. Naravno i nadamo se da će ići prema gore, ima ambicije za drugu ligu, ima? Ima prvo malo korak treća, po korak. Dobro, ambicije su najbitnije. Tako. Anas, tvoje ambicije? Igrati i zabijati, ja? Da. Ništa, ostati u Orsku, dao sam riječ Nikoli Turčiću i stvarno mi je sad dobro i zadovoljan sam, pa dok ide. Dok ide. Da.
kad počneš biti na meti ovih više ligaša. Pa ćemo onda vidjeti. Pa ćemo vidjeti dalje. A? Šta će se staviti na stol? Varga, gdje te gledamo sljedeću sezonu? Ili možda već na polo ove? Pa ništa, ja treniram, spremam se i čekam poziv tamo u sred noći nešto. Tako je bilo do sada, tako da evo. Do tada, evo, što se tiče nas, možeš svaki ponedjeljak doći ovdje s nama prokomentirati neku utakmicu. Ako si voljan, željan, pa ćemo se čuti, nas poziv ćeš definitivno dobiti. Može tako? Može. Dečki, hvala vam puno na gostovanju. Želim vam svoj trojici puno sreće u vašim karijerama i naravno da se vidimo još koji put ovdje. Hvala puno. Hvala. A hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama u tribinama. Uskoro slijedi dnevnik. Lijep pozdrav i doviđenja.